Nakon uspješnog kampa košarke, koji je okupio čak 180 djece s područja Lepoglave, interes mladih za košarku u ovom gradu naglo je porastao. Vodstvo ovog kluba odlučilo se za provedbu još jednog projekta kojem je cilj popularizacija košarke. Tako su u suradnji sa zajednicom športskih udruga grada Lepoglave organizirali nedeljno popodne uz košarku, projekt namijenjen promociji i popularizaciji ovog sporta. Ovaj projekt nedeljno popodne uz košarku je zamišljen za sve ljubitelje košarke i one koji će to tek postati. Tijek odvijanja ovoga nedeljnog popodneva će biti svaki drugi tjedan do kraja sezona. Znači do 4. mjeseca, jer jednu utakmicu igramo doma, jedna utakmica je vani. Mlađi kadeti odigrali su protiv košarkaškog kluba Rudar Cimper iz Murskog Središća prvenstvenu utakmicu 4. kola B1 Lige Sjever, dok su seniorima u istoj kategoriji protivnici bili košarkaši iz kluba Međimurje Globetka iz Čakovca. Uz to organizatori su za posjetitelje pripremili zabavni program, izložbu radova dječjeg vrtića iz Lepoglave na temu košarke i nagradnu igru koja će trajati do ožujka, a u kojoj posjetitelji mogu osvojiti karte za utakmicu Cibole. Program koji smo zamislili u toku cijelog popodneva je da bude edukativno, sportsko, zabavno. Edukativno da naše gledalce uputimo u osnove košarke i da im kažemo kakav je utjecaj košarke na rast i razvoj djeteta. Sportski program, u sportskom dijelu programa će biti održane 2 utakmice, znači utakmice mlađih kadeta i seniorskog sastava. A u ovom zabavnom dijelu će biti nastup domaćih mažoretkinja, domaćih plesnih sastava, bit će nagradne igre za posjetioce, za djecu, odrasle. Mlađi kadeti ostvarili su svoju 3. pobjedu ove sezone. Protivnike su pobjedili sa razlikom od 17 koševa, odnosno sa 68:51. Kako kažu mladi lepoglavski košarkaši, pobjeda je bila očekivana, ali za nju su morali naporno trenirati. Za nas je to dobro i mislim da možemo puno više pobjeći. Kakvi su planovi za dalje? Da smo čim napredniji i bolji. Seniori košarkaškog kluba Lepoglava nisu ni u 4. kolu, odnosno njihovoj 3. odigranoj utakmici, uspjeli ostvariti pobjedu. Protivnik je ovoga puta bio bolji sa 7 koševa razlike. Unatoč tome, nedeljno popodne uz košarku okupilo je velik broj posjetitelja, a organizatori se nadaju još većem odazivu za 2 tjedna. Htio bih pozvati sve zaljubljenike u košarku da dođu, da nam se priključe nedeljno, druženju, nedeljnim popodnevima i da budu uz nas.